Poštovani gledatelji, dobar dan. Gledate vijesti Osječke televizije. Od sutra svi građani kupovinu ponovno mogu obavljati i nedjeljom, ali samo od 7 do 14 sati. I dok velik broj građana s odobravanjem dočekuje nedjeljni rad najdražih im prodavaonica, u sindikatu trgovine nadaju se kako će taj rad trgovcima biti i plaćen. Upravo plaćanje rada nedjeljom bilo je jednim od razloga primjene zakona o trgovini. U cehu trgovine Županijske obrtničke komore ističu kako su zakonom najviše pogođeni mali trgovci, a negativne poslovne rezultate još je više povećala ekonomska kriza. Tako je prema procjenama promet malih trgovina zbog zabrane rada nedjeljom pao 15 do 20%. Zatvoreno je 1150 malih trgovina, a bez posla je, što izravno ili neizravno, ostalo više od 2800 djelatnika. Podružnica Zajednice povratnika Hrvatske Osječko-baranjske županije održala je danas godišnju konferenciju. Predsjednik zajednice Branko Pek istaknuo je problem razminiravanja kao ključan kamen spoticanja u razvoju područja priključenih matičnoj zemlji nakon mirne reintegracije. Pek je istaknuo kako je mnogo obradivih površina još uvijek neočišćeno od mina, a da u procese razminiravanja sve institucije lokalne, regionalne i državne vlasti moraju uložiti mnogo više financijskih sredstava. Također, istaknuta je inicijativa za ubrzavanjem donošenja zakona o potpori stradalnicima iz Domovinskog rata. Studenti Umjetničke akademije u Osijeku realizirali su danas ulične instalacije na tri lokacije u gradu. Na taj su način svoje radove podijelili s građanima, a sami radovi odraz su promišljanja o svakodnevnom i neposrednom okruženju. Tako se u tvrđi može vidjeti recesija iz oka studenata likovne umjetnosti. Kod vodenih vrata može se pogledati duhovita skulptura pod nazivom Hobotnizacija, koja je podsjetnik na groznu smrt i krhkost života, a na promenadi u blizini pješačkog mosta u svom odrazu studenti postavljaju pitanje koliko smo svjesni vlastitoga ja u instalaciji pod nazivom Osvješteni identitet. Učenici 7. i 8. te prvih i drugih razreda iz 20 osnovnih i srednjih osječkih škola sudjelovalo je danas u kvizu znanja o baroknoj osječkoj tvrđi. U trećem krugu kviza djeca su na kreativan način kroz sliku, grafiku, skulpturu, predstavu ili strip pokazala kako vide staru gradsku jezgru, osječki turistički i kulturni biser. Voditelji radionica usmjeravali su djecu koja su se interesirala i educirala o tvrđi, a najbolji pojedinci iz skupine nagrađeni su diplomama, ali i izletom u mađarski Pečuh, u goste hrvatskoj školi koja je također sudjelovala u ovom projektu. Osječki sajam antikviteta i ove je prve subote u mjesecu okupio veliki broj izlagača antikvara i posjetitelja na Trgu Svetog Trojstva u tvrđi. Uz brojne domaće sudjelovalo je i nekoliko izlagača iz Srbije te Bosne i Hercegovine. Svi su posjetitelji, kao i njihovi gosti, na sajmu mogli vidjeti i kupiti nešto iz velikog opusa starih predmeta, od antiknog namještaja, starog porculana, starih fotografija, numizmatičkih zbirki, pa do sve traženijeg tradicijskog slavonskog alata, starinske slavonske radne i svečane odjeće. Turistički i trgovački, sajam antikviteta ponovno je ispunio sva očekivanja, a predsjednik Turističke zajednice grada Osijeka Damir Macanić zaključio je kako je uspjeh sajma antikviteta još jedan argument koji će tvrđu, kao staru osječku jezgru, ucrtati na turističkoj karti Hrvatske i Europe. Razdoblje promjenjivog i nestabilnog vremena zadržat će se u cijeloj zemlji i u nedjelju, što znači kako povremena kiša ili rijetki pljuskovi nikoga ne bi trebali iznenaditi. Puhaće jugozapadni vjetar umjerene jakosti. Ujutro možemo očekivati temperature zraka između 14 i 17, a koje tijekom dana mogu dosegnuti i 28 celzijevih stupnjeva.